gdje sam zalutao, ko to zna, srećom Google zna, nisam zapravo zalutao, ali kao što sam eto juče magarac preplatio 1 euro, sad sam potvrdio u biti da ne treba presjedati. Mislim, treba presjedati, ne treba kupovati drugu kartu, nego direktno se kupi karta od onuta gdje sam odsjeo, pa nije bitno što presjedam. Karta vrijedi, tako da eto, bacio sam euro, ja veliki ekspert. Ali da vi ne morate i da vidite kako se može ispast magarac. Uglavnom danas, kao što sam jučer rekao, idem vidjeti ovaj Icon Siam. Evo, vidi se tamo u daljini. Ali danas sam znači za 47 bahta, to je manje od €1,5, uzeo BTS. Zato vam govorim da trebate uvijek biti u blizini BTS-a. Dovezao se nekih pola sata i sad se prošetao 1 km, naravno uz pomoć Google Mapsa. I idem vidjeti ovo čudo. Jel vrijedi posjetiti ili ne vrijedi posjetiti. Tko voli shopping sigurno vrijedi. Koga zanimaju brendovi kakve ovdje imaju. A imaju, pretpostavljam, sve. Cijene ne znam da vam mogu uspoređivati jer ja nisam od shoppinga velik. Zapravo izbjegavam, osim kad moram, ali vidjet ćemo. Ok. Bus. Tuk tuk. Idem preći gore. Uglavnom 2 sata prije 6, znači iza 4, vam je najbolje ako želite još po danu izaći jer je relativno ugodno. Ako hoćete ovako hramove obilaziti, može se šetati. Je starinska kuća, tajlandska. Dobro, gasim pa ću vidjeti unutra da snimam. Zapravo idem se prošetati ovom malom uličicom. Da vidimo kako žive pravi Tajlanđani, siromašni. Dakle je Louis Vuitton, a 100 metara od Louis Vuittona stare tradicionalne kućice. Vidimo. Mislim da se može, pretpostavljam, iza proći. Šetnja nikog ugla nije, pa neće ni mene. A, ima prolaz. Ljudi koji se boje, eno mačka na krovu, koji se boje za sigurnost ili nešto, ja se na Tajlandu osjećam savršeno sigurno bilo koje doba dana, noći. Ok, žensko možda ne, ali žensko po noći se bilo kojem velikom gradu vjerojatno ne osjeća najsigurnije. Hi, I can go, Icon? Icon, No, this way, no? Oh, boat. Oh, this is for boat. Oh, thank you. Thank you. Evo. Došao bi do broda. Ništa, idemo nazad. Nazad smo na glavnoj ulici. To je to. Imate, kao što vidite, i BTS direktno do tu.
on je našao iznad svoje lige. Par levela. Ništa, idem ugasit sad. Pa ćemo vidjeti unutra. Evo, čim uđete. Wow. Cijene su sigurno poprene. Pitao sam zaštitara, je li u redu snimanje, kaže je, jer dosta ovih shopping centara vam ne dozvoljava snimanje. Svaki floor, svaki kat je ovdje nekakva tema, nešto. Uglavnom idem ja gore, gasit ću pa ako nađem nešto zanimljivo. Što reći? Holy shit. Koliko je ovo? 1, 2, 3, 4, 5, pa gdje to ide? Ko bi to sve obišao? Ja sigurno neću. Dior, Chanel. Moj Bože, koji luksuz. Uglavnom, ako ste kojom slučajno greškom doveli ženu ili djevojku sa sobom, bez problema je ovdje možete ostaviti dok vi odete na specijalnu masažu. Biće ona sretnija od vas. To su zlatne ploče, što je ovo, pitam tih Boga. Objašnjenja. Wow. Zamisli da je živ. Nije ni čudo da je u top nešto, 5, 3 u Aziji, bar mi je tako ChatGPT rekao. Nema šanse, ovo nije za mene. Je lijepo za vidjet, je udobno unutra, temperatura dobra, čisto, sve uredno, pozlačeno, ali ništa, idem se samo do vrha provoza da vidim što je na vrhu. Pojma nemam što je ovo. Nešto zeleno što bi trebalo biti kava. Pitaj ti. Idem ja dalje gore. Hoću vidjeti pogled kakav ima. Spaceship. Apple Store. Jer zanimaju koga cijene novih telefona. Ne zanima me. Ja sam Samsung guy. Android mi dajte. Ništa, potrošit će se baterija dok ja dođem do vrha. Ušao sam u Skechers trgovinu jer Skechersice nosim stalno. 3300 bahta, slip on new, novi model, to je u prijevodu a nekakvi skoro 100 eura, tako da kao što vidite treba ovaj luksuz i platiti, nije baš jeftino, praktički cijena kao u Nizozemskoj. A ja tek na pola. Ajme, već 15 minuta izgubio. Imamo na 6. katu. I tu je kino.
Pretpostavljam da ima engleski subtitlovi. Ali mislim da imam još dva. Hoću do vrha da vidim jel ima što na vrhu. Da se može izaći, vidio sam onu terasu negdje s pogledom na rijeku. Sigurno ima. A evo gore piše Napalaj teras. Ajmo vidjeti. Impresivno, nema što. Ako hoćete meditirati. Ova terasa tu je restoran, pa ne želim samo uletjeti, baciti pogled, izaći van, idem vidjeti ovu gore. Ok, ovaj za 8. gore nije dozvoljeno. Znači 7. je zadnji, ovo je pretpostavljam za evente, koncerte i pitaj Boga što baš. Ovaj tepih je mekan ko duša. Instagram mjesta. Idem vidjeti jel mogu na onu terasu izaći. Ponavljam, ako ste oni koji uživaju u shoppingu ili bar razgledavanju, onda sigurno trebate doći. Vrijedi definitivno. Ako ste poput mene, dođete jednom, bacite oko i brzo van bez obzira. A ovdje vidim više ljudi ulazi, izlazi, pa idemo vidjeti. Kakav je pogled. Nesumnjivo dobar. Pop Mart. Što za djecu? Okej, da. Wow. I panorama fantastična. Ok, vrijedilo je doći zbog pogleda. Bangkok je stvarno metropola. Idemo mi nazad. Uglavnom vidite, možete doći za Instagram slikice. Starbucks je, ako ste fancy šmensi sa djevojkom koja mora to pokazati na Facebooku. Ako ste magarac poput mene, onda samo dođete ovdje gdje ne morate ništa platiti. Bacite pogled. To je to, idem ja naći nešto što je više od mog interesa. Ako pratite moj kanal, onda znate što je to. Nije teško zaključiti. Hasta la vista. Dakle, ako ne želite poput mene hodati, onda imate Gold Line. I ne znam kako se to izgovara, Charoen Nahon, to je Gold Line postaja, stanica.
Ja sam sišao na ovoj Kontomburi pa šetao. Možete presjest jednu stanicu i onda dođete tu direktno ispred. Ona tamo plaće ili ga plaće, mora da joj nije nešto kupio. A ova tu, moram priznati da je ljepotica, ali 10 minuta uzima slike sa svojim ovim jadnikom koji mora gledat. I nešto što je veliki problem na Tajlandu, ako trebate hitnu, nije dobro jer jako teško se mogu probiti kad uđu tamo u turistički dio. Znam jer sam u više navrata gledao kako jednostavno nemaju se auti gdje skloniti. Tolika je gužva i onda ne znam koliko uopće smisla ima njegova sirena jer ne prolazi. Da, mora da joj nije kupio nešto.